Zdravo djeco, danas smo kod malog Mede. Ovo je kuća. U kući živimo, igramo se i odmaramo. Idemo vidjeti što sve imamo unutra. Jeste li spremni, djeco? Da! Ovo je dnevni boravak. Ovdje se odmaramo i gledamo crtiće. Imamo kauč i televiziju. Ovo je kuhinja. Tu pripremamo hranu i jedemo. Stol i stolica. Na stolici sjedimo, a za stolom jedemo. Yummy! Pečnica. Tu pečemo kruh ili tortu, ha? Yummy! Yummy! Hladnjak. Tu držimo hranu da ostane svježa. Jaja, mlijeko, sok, razno voće i povrće, sir i tortu. Ovo je soba. U sobi spavamo i odmaramo se. U sobi se nalazi krevet. Da, a mama i tata, oni imaju veliki krevet. To je dječja soba, a to gore je soba od mame i tate. Ovo je kupaonica. Ovdje peremo ruke i kupamo se. Imamo tu kadu za kupanje. Umivaonik za pranje ruku. I WC školjku za kaka i pipi. Ovo je potkrovlje. Na potkrovlju držimo stvari koje nam više ne trebaju. Stare stvari, kao što su stare igračke, stara roba, razne kutije, stari namještaj. Mnogo toga, ha? Mnogo toga što nam više ne treba. Medo? A znaš li ti kako se zove to na vrhu kuće? Crvene je boje. To se zove krov. Da, svaka kuća ima krov. Van kuće u dvorištu imamo maleno igralište. Tu se nalazi tobogan,
klackalica i ljuljačka. Što je to, draga djeco? To je kada za kupanje. Bravo! Ona stoji tu u kupaonici. A što je to? Vidim, to je televizor. Da, televizor. Tu gledamo razne crtiće.